fizički teško izdržati to. Koljena stradaju, kičma strada, ali to sve mi nadoknađujemo tim treninzima. Puške na rame! Smjena! Puške, nozi! Straža, običnim korakom, stupaj! Dok stojim na kocki, uvijek se razmišljanje se nekud odvede, možda dalje, nekad bliže. Na primjer, ako smo mi loše volje, te svoje, ili imamo neke velike brige, te brige ostavimo tu dole. A sa lijepim raspoloženjem i sa osmijehom na licu dođemo gore i stojimo. I razmišljamo o nečem lijepom, vidim lijepo. Razmišlja o nekim stvarima da mi vrijeme brže prođe, jer ako se razmišlja o tom vremenu, kako vrijeme brzo prolazi, ono mi prolazi jako sporo. Međutim, ako odemo malo dalje kući i razmišljamo o nekim lijepim stvarima, vrijeme brže prođe